recimo Zdravko Bačić, ćemo biti dio gradilišta na Gornjem gradu koji se realiziraju putem Ministarstva kulture i medija, sredstvima Fonda solidarnosti i to ustanove kojima je osnivač Republika Hrvatska, znači Državni arhiv Zagreb, buduća zgrada Muzeja naivne umjetnosti, Atelje Meštrović i dvije lokacije Hrvatskog povijesnog muzeja. Ukupno na Gornjem gradu imamo 20 gradilišta, a dva gradilišta realiziraju se putem grada Zagreba. Mi smo zadovoljni dinamikom radova, naravno radi se o zahtjevnim projektima kulturne baštine gdje se stalno pronalaze i neki novi osjeci, ali i strukturni problemi, pogotovo zbog progresivnih šteta. Međutim, u cjelini očekujemo da ćemo do 30.6. sve te projekte realizirati.